Dragi ljubitelji prirode, planinari, dobrodošli. Današnji cilj, vrh broj 111, vrh Sis na otoku Cresu. Evo, taj vrh, jedna zanimljivost, nije najviši vrh otoka Cresa. Ima jedan vrh viši, Gorica, tako nešto se zove. Sam vrh nalazi se u regiji broj 15 po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Jadranski otoci, sjeverni dio. Mi krećemo pored mjesta Predoscica, tako nešto, iako dosta daleko od tog mjesta Predoscica, budući da baš pokraj mjesta gdje se kreće uz glavnu cestu nema nikakvog naselja. Znači, Predoscica u Primorsko-goranskoj županiji, recimo tako. Crez vam je poznat i po bjeloglavim supovima, tako da možda vidimo i kojeg bjeloglavog supa. Vrijeme, očekujemo toplo, iako je jesen, otoci su obično topliji nego planine u unutrašnjosti Hrvatske. Tako da nekih 15 do 20 stupnjeva, možda i više ako bude sunce jako. Evo, to bi bilo to. Znači, jesen je kao što smo rekli. Pa da vidimo gdje smo se to parkirali i što ćemo sve vidjeti i posjetiti na putu do vrha Sis na otoku Cresu. Evo, da vidimo standardnu komut rutu. Ruta, evo ga, znači kad dođemo na otok Cres, ići ćemo ovim tu trajektom, Brestova Porozina, idemo po ovoj glavnoj cesti. I ovdje negdje ćemo parkirati. Znači na ovom odvojku. Tu parkiramo i onda idemo ovaj uspon i do vrha Sis. 639 metara. Očekivano vrijeme hoda 1 sat i 15 minuta. 2,13 km, 220 metara uspona. Znači ima poprilično uspona, ali nije preduga staza. Nemamo nikakvih međuodredišta, samo vrh Sis. Profil uspona 23%, 25%, 28%. Znači gotovo cijelo vrijeme je uspon, ali nigdje nije onaj maksimalni, ali je dosta zahtjevan. 26, 28, to je dosta zahtjevan uspon. Cijelo vrijeme. Planinski planinarski put 2,12 km, državna cesta manje od 100 metara. Evo, to je očekivani put. Cijelo vrijeme uspon po planinskom planinarskom putu. Od opreme uzet ćemo našu dugu majicu, planinarsku hlače, patike. Uzet ćemo jaknu za svaki slučaj u torbi, ali budući da je ovo otok, vjerojatno će biti dosta toplo, iako je jesen. Evo, vode, uzet ćemo 1 litru vode, jer nije predugi izlet. 1 sat, 1 litra bi nam trebala biti dovoljna. Evo, pa da vidimo gdje smo sad to stigli na otok i gdje smo se parkirali i da vidimo cijeli izlet. Do vrha Sis na Cresu 639 metara. Evo ga, da vidimo. Tu smo, parkirali smo se, evo ovdje kod znaka Beli. Tu su bjeloglavi supovi na Cresu. Evo ono, ja mislim, otok Krk. Tu dolje vodi cesta. Tamo je Istra i jug. A mi idemo ovdje gore. Na vrh Sis. Evo, kao i uvijek, pokrenut ćemo našu rutu. Evo ga, Cres, vrh Sis. 639 metara. Navigation. Evo, krećemo. Znači, tu smo i sad krećemo. Pa, vidimo se kod prve zanimljivosti. Već vidim, ovdje će biti zanimljivih panorama. Evo ga. Penjemo se, evo ga, malo smo se popeli.
Evo, svaki odmor, naravno dosta je ovdje penjenja, ali svaki odmor je predivan, vidite taj pogled. A i ovdje okoliš je poprilično lijepi, vidite. Tako da, ovdje je predivno. Cres vrsis, evo, penjimo se. Vidite kud cesta ide. Evo ga, sad više ne vidimo početak. Znači, prvi dio smo se popeli. Onaj grad Krk, otok Krk. Evo odavde već vidimo rijeku. A ovdje gore još malo pa smo na vrhu. Evo vidite gdje je vrh. Sad smo ovdje. I nastavljamo do vrha. Nalazimo se gotovo kod samog vrha. Evo ovdje je neko dovezao kamenje veliko. Vidite, ovdje kod vrha su veliki, veliki kameni. I sad smo još malo tu, možda već vidite oznaku lijevo. I već smo gotovo na vrhu. Da, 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 evo nas! Vrh Sis osvojen! Evo ga, vidite, nakupina kamenja. I ovdje dolje je Žik. Budem vam pokazao, samo idemo po redu. Evo kako vam vrh izgleda. Imamo pogled na Istru. Nadam se da vidite. O, pogled na jug. Tu nam je malo sunce. Pogled na Cres. I mali Lošinj desno. A ovo bliže je Cres. Evo. Gdje sve kamenje, teško se okretati. Pogled na Velebit. Onda je Krk. Ovdje u blizini. A dalje je već Kvarner. U daljini. Evo. Ovdje isto malo smeta. I pogled na rijeku. Evo, gore je rijeka. To bi bio cijeli krug. Odavde smo gledali. Ovdje tu smo stigli. Sad ćemo se spustiti da vam pokažem gdje je Žik. Ovdje tu se nalazi Žik. Na ovoj maloj oznakici. Evo. I sada vidimo još gdje se točno nalazimo, evo ovdje u sjeni. Evo ga, nalazimo se nešto malo ispod i malo lijevo od točke ove 1 Sis 639 metara. Evo tu se nalazimo. Evo i kao i inače sad ja uzmem Žik, slikam se za Hrvatsku planinarsku obilaznicu i još ću vam pokazati, ovdje tam malo dalje se nalazi neki kontejner pa ću vam i to pokazati i bolji pogled na rijeku i na Kvarner. Tako da još nismo gotovi s vrhom. Evo. Evo prilika da vam pokažem i bjeloglave supove. Vidite kako lete iznad mene. Mislim da su to bjeloglavi supovi. Evo ga. Sad imate priliku vidjeti kako se skupljaju. Znači, Cres, vrh Sis i bjeloglavi supovi. Sve možete vidjeti u ovom videu. Ovdje se nalazi kontejner. To sam vam obećao. Evo ga, sad vidite ovaj drugi dio.
Znači nekih 50 metara dalje nakon vrha, još idemo ovdje ravno i onda dolazimo do ovog nekog kontejnera velikog. I odavde se bolje vidi rijeka, vidite i zaljev i Krk se vidi dosta dobro. Evo, pogled na jug. Trajekt ide na otok Krk. Još jednom ovdje kontejner. Evo, i to bi bilo to. Vidjeli smo vrh, nadam se da vam se sviđa pogled na Kvarner. I na rijeku, i na Krk. I sad se vraćamo, to je to. Sve smo obavili. Da vidite šta ima u kontejneru. Nekakva elektronička oprema. Ništa posebno. Evo, i sad se vraćamo. Spuštamo se, evo ovdje vam je isto jako lijepi pogled. Više na južnu stranu. Krk. Evo Krk. Cres. Ostatak Cresa, mali Lošinj. Evo vidite. Tu je isto jako, jako lijepi pogled. A mi smo vam ovako. Kamenje, zid i spuštanje. Evo ovdje imamo i posjetioce, vidite, tri ovce. Kak im nije vruće ovdje na otoku, sunce prži, uf. Još imaju tu vunenu dlaku. Evo. I skoro smo stigli, evo ovdje nam je automobil, još malo. Vidite, ovca i Krk. I to je to, evo ga, stigli smo napokon. Tu smo. Beli. Evo, pogled na Istru. I odavde smo stigli vrh Sisal. Još uvijek vidimo ovce kako se pasu. Sada zaustavimo našu rutu. Evo ga, Krk. Evo naša ruta. Tu smo kod točke A gdje smo i krenuli. Stop. Finish and save. Hiking, yes. Skip. Evo ga. Ruta, vidite ovdje od A, B do vrha. Cres, vrh 111. Vrh Sis, 639 metara. 1 sat i 1 minuta vrijeme hoda. 2,44 km. I profil uspona. A cijelo vrijeme se penjemo. I poslije se cijelo vrijeme spuštamo. Evo. Znači, to je bio vrh Sis na Cresu. Nadam se da se Krk dobro vidi. Evo ga, ako vam je video bio koristan i dobar, kliknite like, pretplatite se. Pogledajte još neki od mojih videa, imate playlistu Svi hrvatski vrhovi, Robert Nuli, gdje vidite, ja obilazim sve hrvatske vrhove jedan po jedan. Nadam se da vidite Krk u pozadini. Malo ljepša panorama nego inače. Također, ako možete pomoći, skupljam fond za južnu Hrvatsku, znači da posjetimo slično kao što su ovo sjeverni otoci, da posjetimo i južnohrvatske, jadranske otoke, Hvar, Vis i tako dalje, Dubrovačku županiju, Split, znači skupljamo fond. Pa ako možete, ja vam se unaprijed zahvaljujem i zahvaljujem se svima koji su već poslali, dolje u opisu vam je gdje možete donirati. Evo, to bi bilo to, nadam se da vam se svidjelo. Uživajte u ugodnom danu, kao što je ovaj kod mene. I vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!